završili smo i ova dva dovođenja. Prije dva dana smo završili sve sa Robertom. Dugo smo već bili u razgovorima, međutim sad je bila prilika kako mu je istekao ugovor u Unionu da iskoristimo tu priliku i da ga dovedemo u naše redove. Sve informacije o njemu koje imamo, naravno i kao igraču, a prije svega i kao karakteru, govore da će se vrlo brzo uklopiti u naš tim i ja mu stoga želim dobrodošlicu. Isto tako, Hebera smo poznali svi prošle sezone, gdje je bio vjerojatno i najbolji igrač Slaven Belupa i smatramo da je to isto igrač koji se uklapa u način razmišljanja i način nogometa našeg trenera. Izuzetno karakteran igrač i također mu želim svu sreću da se dokaže treneru da se izbori za svoje mjesto u momčadi i da u Rijeci igra još bolje nego što igra u Slaven Belupu. Veselim se izazovu igranja za NK Rijeku, osvajača Hrvatskog nogometnog kupa i državnog prvaka. Jedno što mogu sad ovdje obećati je da ću dati svoj maksimum na svakoj sljedećoj utakmici, te iskreno se nadam da sljedeće sezone ćemo se isto toliko veseliti kao i na kraju protekle sezone. Dolazim u državnog prvaka samim po time, to je već korak naprijed. Tako da ovdje će biti puno prilika gdje se mogu dokazati kroz europske utakmice i kroz borbu za naslov prvaka, tako da definitivno smatram da je ovo korak naprijed. I'm very happy to sign contract with Rijeka. It's one grand honor for me. I was welcome here with open arms by everyone at the club, and I'm very thankful for this opportunity. And I give to me improve to myself, to the team, coach and supporters.